I na Skupštini Splitsko-dalmatinske županije poteglo se pitanje o inicijativi za kampom HNS-a na Makarskoj rivijeri. Ovu inicijativu nedavno predstavio župan Ante Sanader zajedno sa gradonačelnikom Makarske Markom Ožićem Bebekom i načelnikom Baške Vode Joškom Rošićem. A HDZ-ov vijećnik Ante Mihanović za vrijeme aktualnog sata upitao je župana Sanadera ili mu se nakon upućenog pisma namjere javio itko iz Hrvatskog nogometnog saveza. Zapitao je li točno da je već određena zagrebačka kajzerica za HNS-ov kamp. Mihanović je više puta spomenuo vrijednost kampa na Makarskoj rivijeri te kazao kako je taj kamp borba za Dalmaciju. Odgovorio je župan Ante Sanader. Što se tiče ovog pitanja, mi smo pokrenuli tu inicijativu sa dva grada, Makarskom i općinom Baška Voda. Međutim, nažalost, nismo dobili nikakve pozitivne povratne informacije iz Hrvatskog nogometnog saveza. Jedino obećanje da ćemo se iza Velike Gospe naći po toj inicijativi i tada, vjerojatno, ako oni ne odluče do tada, dobiti informaciju što se misli s tim. Županijskog vijećnika Sinišu Rudelja zanimalo je kada će projekt plinofikacije krenuti prema Makarskoj. Odgovorio je zamjenik župana Visko Haladić te posjetio kako je dokumentacija spremna. Ja sam dao iscrpno izvješće na prošloj sjednici o stanju plinofikacije na dijelu Splitsko-dalmatinske županije. Ovo vijećničko pitanje upućeno je na ono što nismo napravili u smislu natječaja u prvom dijelu. Dakle, radi se o dijelu plinovoda od Dugopolja prema Makarskoj. Taj dio projektne dokumentacije onoga trenutka kad je županija raspisivala natječaj za plinofikaciju nije bio spreman i on se upravo sada izradio i sad je sve spremno da se u narednom razdoblju raspiše natječaj i za preostali dio, dakle, Splitsko-dalmatinske županije da se plinoficira, dakle, od područja Dugopolja prema Pločama, dakle, prema južnom dijelu, dakle, naše županije i Upravni odjel za gospodarstvo na tome intenzivno radi. O svim aktivnostima može gospodin vijećnik dobiti i pismeni odgovor. Isto tako, vijećnika Rudelja zanimalo je kada će biti završen tunel Sveti Ilija kroz Biokovo te realizacija pristupnih cesta. On je izrazio sumnju kako će završetak radova kasniti. Odgovorio je župan Sanader kako će sve biti završeno do 1. ožujka iduće godine. U izvješću župana mogli ste pročitati o tunelu Sveti Ilija i o aktivnostima, znači što je, kako teku aktivnosti, znači sklopljeni su ugovori i za južnu trasu, južni izlaz tunela i spoj na Jadransku magistralu. Sjeverna također, tako da se radovi nisu zaustavljeni. Bio je problem s konstruktorom koji je u poslovnim poteškoćama, ali sklopljen je ugovor njihov sa podizvođačem i država u tom smislu, oni kontakt sa Ministarstvom pomorstva se radi, očekuje se da će sljedeće godine to biti gotovo. Znači sljedeće godine, treći mjesec, očekujemo da će biti otvaranje tunela. Takve su informacije moje zadnje. Bilo je i govora o tome kako se imotsko odlagalište otpada na Kozjačiću mora što prije sanirati i zatvoriti jer uzrokuje veliki broj slučajeva karcinoma i drugih bolesti. Naime, odgovorni tvrde kako će se do 2018. godine sva divlja odlagališta u Republici Hrvatskoj morati zatvoriti. A na županijskoj se skupštini još čulo kako bi hitna pomoć na otoku Hvaru trebala biti učinkovitija, posebice kada je riječ o liječniku u pripravi. Među ostalim, pozitivno je ocijenjen polugodišnji izvještaj o izvršenju proračuna Splitsko-dalmatinske županije za siječanj i lipanj 2012. godine. Župan Ante Sanader primio je nekoliko uzgajivača bikova iz Dalmatinske zagore nakon što je Ministarstvo poljoprivrede najavilo da će se mijenjati zakon o zaštiti životinja. Rasprava će se odnositi na moguću zabranu 10 bikijada u Dalmaciji. Iako se ne zna što će donijeti izmjene zakona i sama rasprava te argumenti prijatelja životinja uzrujali su organizatore borbi bikova. Složno poručuju kako na dalmatinskim bikijadama nema krvavih borbi, a bikove uzgajaju isključivo zbog tradicije i ljubavi prema tim životinjama. Mi hoćemo da ostane naša tradicija koja je i do sad bila u Dalmatinskoj Zagori. To nam je jedino što je ostalo od punog toga što su nam oduzeli. Nemamo struje, nemamo vode, mladost više nema di da stanuje. Sad kad smo pokušali ovu mladost vratiti, oni su se zarazili sa tim bikovima. Nijedan se ne drogira, svi rade, nijedan nije socijalni problem. Nikada na bikijadama nije bilo tuče, nereda, da je intervenirala policija. To je ponos Zagore. Vidjeli ste, bili ste na bikijadama. To nije samo borba bikova, to je izložba.
Na Bik Jadama zna biti između 1000 i 5000 posjetitelja, a cijene ulaznica su simbolične. Ponekad bude i oklada teških po nekoliko tisuća eura. Inače, najveće bikijade se održavaju u Šestanovcu, Dicmu, Kladnjicama, Radošiću, Prgometu, Ogorju, a u Dalmaciji trenutno ima oko 300 bikova. Pa sa ministrom smo u dogovoru sljedeći tjedan da nas primu. Nadamo se da sa ministrom neće biti problema, a evo sad gospodin Župan je zauzeo se da će on obaviti razgovor i nadam se pozitivnom rješenju i da će bikijade u Dalmatinskoj Zagori ostati tradicija kao što je bila i do sada. Župan Ante Sanader obećao je uzgajivačima bikova kako će županija stati na njihovu stranu. Ovdje je ključno to da ovo nisu prisilne borbe, da je ta prostor u kojem se bikovi susreću je praktično otvoren. Znači, često se događa da uopće nema borbe. Ako bik procijeni da... znači da tu nije nikakva krvava borba, to nije korida, ubijanje bikova. I mi kao županija apsolutno ćemo stati za vas svih uzgajivača bikova. Ovo što je rekao Papić i ko još o tome koliko se truda uloži, koliko se mora truda napraviti da bi bik živio, održava se u dobrom stanju. A sve to potiče razvoj poljoprivrede, stočarstva, ono što mi želimo. Mi želimo ravnomjerni razvoj, mi želimo vratiti život u selo. I u tom smislu apsolutno, ja mislim da je najbolje rješenje, ne treba dizati tenzije, ne treba praviti buke. Ja ću da tražim sastanak sa ministrom i mi ćemo ministru objasniti o čemu se radi, pozvat ćemo da dođe ovdje u naš kraj, da ćemo mu filmove. Ne tražimo od države da nam da, ali neka nam ništa ne oduzima, složno poručuju uzgajivači bikova. Pozvali su prijatelje životinja da dođu ove nedjelje u Katune, gdje će se održati još jedna bikijada, na kojoj će se moći vidjeti, kako kažu, izložba bikova, a ne krvave borbe životinja. Pučka fešta, žetve i vršidbe na Blacama i ove godine na jedan dan u solinskom zakozijačkom naselju Blaca na jedan dan oživjela stare, pomalo zaboravljene običaje. Blaca su ove godine pohodili solinjani brojni gosti iz svih krajeva, ne samo naše županije, a feštu je svojim dolaskom uveličao i splitsko-dalmatinski župan Ante Sanader. A žetva starih običaja je lipa, evo, prisustvo ljudi najbolje potvrđuje koliki je interes, odnosno vraćamo se korijenima. A i neke druge zemlje su to davno prepoznale i uložili sredstva i napravili upravo to da se stari etno običaji vrate, da se to ponudi i domaćim ljudima, normalno, ali i turistima. To može biti atrakcija. Evo, da se ovo da malo više EPP-a, sigurno bi mnogi turisti želili doći vidjeti šta se to događalo, kako su ljudi živjeli ovdje, jer ono, sunce i more, moramo naći druge sadržaje i ovo je sigurno jedan interesantan sadržaj. Važno je da se ova udruga stvorila Blaca, koja sad, evo, pomalo stvara i ambijente, okružje ovdje, a i uvjete da se može, znači, taj stari običaj sutra prikazati kao jedna turistička atrakcija. Važno da se ne zaboravi od ove vršidbe pa do svega ostalo. U neposrednoj blizini Blaca u planu je gradnja gospodarske zone Vučevica, u sklopu koje bi trebao niknuti veliki znanstveno-tehnološki park, što i za ovo naselje stvara jednu dodatnu perspektivu. Pa to je ideja za koju ja ulažem puno truda i koji sam, evo, oba dva svoja mandata usmjerio u tom smislu, u toj viziji da se na ovom području vrati život, a vratit će se sigurno jer radnom zonom 500 hektara imamo društvenog zemljišta gdje smo po svim planovima predvidjeli, znači, i tehnološki park i radnu zonu, a onda će to i ljude vratiti ovdje i život ovdje, jer ovdje su odlični uvjeti za život, normalno kad se naprave i ceste, ovo što ste rekli, i škola obnovi i stvore sadržaj, mi ne možemo vratiti ljude 100 godina natrag, nego i želimo vratiti u modernu civilizaciju, ali da se koriste ovi resursi koje imamo. Osim župana, solinskih gradskih vijećnika i županijskih vijećnika, Blaca je obišla i saborska zastupnica Ruža Tomašić, a najvjerniji gost ove fešte svakako je solinski gradonačelnik Blaženko Boban, koji se nije usručavao ući na guvno i svilama u rukama vratiti se u neka stara vremena. Prije svega bih želio zahvaliti udruzi Blaca, jer njihove ideje i njihov light motiv da se ljudi vrate ovdje u ovom iskonu, u ovoj lijepoj prirodi, prekrasnoj ovoj Blačanskoj dolini, je zaista hvale vrijedno. I takvu ideju, kako bio, kako obnašao bilo kakvu funkciju na odgovornim mjestima, mora podržavati, jer u ovom vremenu života, ekspanzije, brzog ritma života, ovakvi dani, ovakva večer, ovako poslijepodne, na ovakvom jednom mjestu zaista je melem za dušu. Zato hvala udruzi Blace, hvala svima onima koji organiziraju takvu manifestaciju
Ja se nadam da ćemo i u buduće ovakvu manifestaciju podržavati i svake godine uvijek nešto novo napraviti. Ni ovogodišnje fešte kao ni onih prethodnih 7 ne bi bilo bez udruge Blaca koja se i ove godine potrudila svojim gostima prirediti jedinstven ugođaj starih običaja. Članovi udruge više su nego zadovoljni odazivom gostiju, pogotovo političara bez čije pomoći teško da ovo zakozijačko naselje može na pravi način zaživjeti. Uz političara interes za Blaca nedavno su pokazali ljudi iz Hrvatskog nogometnog saveza koji su u potrazi za lokacijom nogometnog kampa u obzir uzeli i ovo naselje, najviše zbog blizine autoputa, buduće gospodarske zone i blizine velikog grada, a zadržao bi se i štih ekoetno sela. A to bi bila dobra stvar, ali odvojili bi prema Kozjaku sportski centar, a stari dio sela bi ostaje dalje. Eko etno selo, pokušali bi ga riješiti, a ako dođe Hrvatski nogometni savez sa svojim kampom, tada mi dobijemo struju, vodu i asfalt. A ako mi dobijemo to sve od Hrvatskog nogometnog saveza, to više neće biti selo, to će biti grad. Tada će ljudi doseljavati tu. Ovo je idealni uvjet za život. Je li riječ o samo usputnom propitivanju ili istinskom interesu HNS-a za ovo područje, pokazat će vrijeme, a do tada će Blaćani i njihovi gosti i dalje barem jednom godišnje slaviti život kroz oživljavanje starih običaja i nekih već pomalo zaboravljenih igara poput gađanja praćicom, trčanja u vrićama i još uvijek posvuda popularnom potezanju konopa.